I dalje gledate Novi dan, uključit ćemo Vesnu Pusić, bivšu ministricu vanjskih poslova. Gospođo Pusić, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro, hvala. Evo, zanimljivo, jutro se odvija pred nama, upravo sam pogledala na Twitteru zadnje vijesti, kaže u kontekstu svega što se dogodilo sa Prigožinom i Wagnerom, ruski predsjednik Putin da neće dozvoliti građanski rat, da poziva sve na zajedništvo i jedinstvo. Vrlo dramatični razvoj događaja u Rusiji i zanimljivo što Prigožin, dakle, zapovjednik i na neki način moglo bi se reći vlasnik Wagner grupe, de facto privatne vojske u Rusiji, sastavljene od u najvećoj mjeri zatvorenika, dakle najgore vrste kriminalaca koji su potpisali ugovore da ako 6 mjeseci se bore sa Wagnerom u okviru Wagner grupe, da će biti pušteni na slobodu. Vidjelo se, neki od njih su, čim su se vratili sa ratišta, poubijali ljude i u svojim gradovima u koje su se vratili. Dakle, to nije neko uredna vojska, ali je prilično opasna. U međuvremenu Wagner grupa je prisutna u preko 10 država i lokalnih ratova u Africi. Dakle, to je postala jedna međunarodna operacija. A sada se, sasvim otvoreno, okrenula protiv vlasti u Rusiji. Kao što kaže Evgenij Prigožin, kojeg su nekad zvali Putinovim kuharom, danas je zakuhao prilično opasnu situaciju u Rusiji. On je već duži niz godina u sukobu, a zadnju godinu i pol i u otvorenom i vidljivom sukobu, kao što on kaže, sa vodstvom ruskog ministarstva obrane, dakle ministrom obrane i generalom Šojguom i generalom Gerasimovim. Međutim, ovo izgleda kao prava pobuna. Kao što znamo, vojska je jedan od ključnih elemenata države i monopol na nasilje, kao što se to zove, dakle vojsku, policiju, sigurnosne službe, je jedna od temeljnih razloga uopće za postojanje države. Dakle, svrha države i pobuna protiv vojske je nedvojbeno pokušaj državnog udara. Čini se da je i ruski predsjednik Putin to tako razumio. Koliko vidim, naredio je hapšenje Prigožina, što znači da je za njega ovo, kako bi rekla, jedna bezizlazna situacija, što u prevodu znači borba do kraja. Da, da. Oni su, njegove jedinice su zauzele, odnosno ta njegova privatna vojska je zauzela, po onom što se može vidjeti, dakle, i vojne objekte u Rostovu na Donu, i krenula prema Moskvi. Ono što je zanimljivo iz Prigožinovih izjava je da on između ostalog krivi ministra obrane Šojgua za rat u Ukrajini. Nominalno oni traže razgovor, Wagner traži razgovor sa vodstvom Ministarstva obrane i optužuje rusku vojsku da je bombardirala Wagner jedinice. Međutim, ono što je u cijeloj stvari, čini mi se, najzanimljivije je da on optužuje da je ministar Šojgu de facto naveo Putina da započne rat u Ukrajini i da je on kriv, dakle ministar obrane kriv i vojni vrh su krivi za rat u Ukrajini. Da. Kao što ste i sami rekli, general štab, koliko vidim, u Rostovu je zauzet. Gospođo Pusić, izgleda da ovaj rat u Ukrajini ne ide u onom smjeru kojeg je zamislio Putin, ni u Ukrajini, a sudeći po ovim dramatičnim događajima jutros, mijenja se i Rusija, barem bez obzira
kako ste rekli, naredio je hapšenja, da, ali pružat će se otpor, to je jasno kao dan. Prvo pitanje je tko može uhapsiti Prigožina, odnosno vlasnika jedne ogromne sada već privatne vojske, gdje se svaki pripadnik te privatne vojske može više manje se bori za vlastiti život, jer se može opravdano bojati da ako bude uhapšen od strane ruske vojske, da se neće dobro provesti. Dakle, to je situacija koja mislim da nije sasvim nepredviđena, pitanje je, ili nije bila sasvim nepredvidljiva, bilo je pitanje samo kad će se to dogoditi. Jer je cijela situacija s Ukrajinom i ratom i ruskom agresijom na Ukrajinu de facto neizdržljiva i za Rusiju. Ona nema za Rusiju nikakvog razloga, osim što se koristi za neku vrstu terora na domaćem terenu, dakle uništavanjem bilo kakve opozicije, bilo kakvog različitog mišljenja, bilo kakve slobode. Tako da je bilo samo pitanje kad će i gdje će implodirati to u samoj Rusiji. A ako imate privatnu vojsku takvih razmjera kakav je sada Wagner i takve snage, destruktivne snage kakav je Wagner, bilo je za očekivati da će se tu negdje nešto dogoditi. Prigožin još ne govori ništa protiv ruskog predsjednika Putina i deklarativno izražava lojalnost njemu, međutim traži i napada vrh ruske vojske i ministarstvo obrane, što je samo proksi za Putina, ja bih rekla, u ovom trenutku. I ono što je zaista opasno je da to dovede do građanskog rata unutar Rusije. Koliko god osuđujemo Rusiju zbog agresije na Ukrajinu, građanski rat unutar Rusije je još jedan vrlo opasan potencijalni faktor u destabilizaciji Evrope općenito, jer to u kom pravcu i prema kuda se može preliti, možemo samo se bojati, dakle, ali sasvim je očito kuda se može preliti, samo na Evropu. Da, kaže Biden da pažljivo Sjedinjene Američke Države promatraju ono što se događa u Rusiji. Što može u ovom trenutku međunarodna zajednica? Pa međunarodna zajednica ne može puno, osim ovoga što je američki predsjednik Biden rekao, ali naravno može paziti da se taj sukob ne prelije na države članice NATO-a koje su u susjedstvu. Dakle, tu su Baltičke države, tu je Poljska, tu ima cijeli niz opasnosti koje bi onda mogle izazvati otvoreni sukob. Kao što znamo, taj poznati članak 5 Sjevernoatlantskog ugovora NATO-a govori o tome da je napad na jednu članicu napad na sve, što znači da onda u obranu idu sve članice NATO-a i sa tog stanovišta je to dodatna opasnost, ali pokazuje da sva ona nagađanja da je rat u Ukrajini bio isprovociran od strane Zapada su naprosto propaganda i tlapnje. Očito nešto je trulo u državi Danskoj, odnosno u ovom slučaju u državi Rusiji. Da. Kad smo već kod Evrope i stabilizacije, dotaknimo se druge teme. Jučer je premijer Plenković prvi put posjetio Srbiju. Prije nego što nastavimo s razgovorom, idemo zajedno pogledati prilog naše Katarine Brečić. Jučer poslije podne otvoren Hrvatski dom koji je potpunosti financiran iz hrvatskog proračuna. Premijer se sastao sa srbijanskom premijerkom Anom Brnabić. Pogledajte koje su poruke poslane nakon sastanka. Dobar dan.
U Subotici ga je dočekala srpska kolegica. Razgovarali su u četiri oka, on nasmješenog, premijerka Brnabić pred kamerama, kamenog lica. Pa razgovori u širem sastavu dviju vlada. Formalni razlog Plenkovićevog posjeta Srbiji je otvaranje Hrvatskog doma Matica, projekta kojeg je hrvatska vlada platila 1,8 milijuna eura te koji se prostire na 1100 kvadrata. Čule su se himne dviju susjednih država i poslale poruke dobrosusjedskih odnosa. Prvo od Hrvata u Srbiji. Zato smo iznimno sretni da među nama danas su i predstavnici vlasti Republike Srbije. Hrvatska je napravila dom u kojem su svi naši sunarodnjaci dobrodošli. Srce je puno sa novim žarom, u novim područjima, sa novim ostvarima idemo dalje. Drugačiji je sada i kontekst. Sudjelujemo u procesima donošenja odluka u vladi Republike Srbije. Predsjednica vlade Srbije kaže da su im odnosi s Hrvatskom iznimno važni. Srbija i Hrvatska dele mnogo toga. Mnogo toga nam je zajedničko, nažalost, i onog lepog i onog ružnog. I svakako nije tajna da nas još uvijek opterećuju teške posljedice zajedničke istorije, što je neretko dovodilo do zahlađenja odnosa. I to je također jedan od razloga zbog koga je predsjednik Republike Srbije Aleksandar Vučić najavio da će Srbija iskreno raditi na otopljavanju odnosa. A odnosi su opterećeni desetljećima, kaže Plenković. Opterećuju rezidualna pitanja iz vremena agresije Miloševićevog režima na Hrvatsku. Ona su i dalje živa. Mi smo i danas na sastanku ovdje u Subotici, kao i prije nekoliko tjedana u Zagrebu, govorili o svim tim temama koja su otvorena, od pitanja nestalih, pitanja granice, pitanja procesiranja ratnih zločina. Odlazak u Srbiju je uzaludan, poruka je lijeve i desne oporbe u Hrvatskoj. Plenković neće dobiti nikakve podatke o nestalima, niti bilo kojem otvorenom pitanju. Hrvatska i Srbija su najbolji neprijatelji. Znači, sada treba potpora Vučiću i na taj način direktno odlaskom Plenković daje potporu Vučiću, koji će to njemu vratiti pred sljedeće izbore. Vidimo, dakle, ima tu spontaniteta, puno, dakle, općega nezadovoljstva. Vučić bi trebao opasiti, to znači Plenković je zapravo otišao dati potporu Vučiću i njegovoj vlasti. Što bi Vučić smatra oporba mogao iskoristiti. Plenković je odlazak sada u Srbiju neće imati nikakve koristi za Republiku Hrvatsku. Više tu vidimo koristi za samog Vučića, koji će to u jednom trenutku onda iskoristiti, s obzirom da ima unutarnje probleme sa Kosovom. I njemu je zapravo Hrvatska ovdje neki smokvin list ili pokušaj miranja, odnosno održavanja otvorenog kanala prema Europskoj uniji. 2016. bivša predsjednica Grabar Kitarović i Aleksandar Vučić potpisali su Subotičku deklaraciju s konkretnim popisom problema. Neki infrastrukturni su riješeni, ali još ih je puno, priča nam Zlata Vasiljević, urednica tjednika Hrvatska riječ. Još uvijek ta percepcija u javnosti spram Hrvata je ostala nepromijenjena. U tabloidima se često Hrvati svrstavaju kao ustaški narod ili nacionalna manjina koje se prilepljuje ta etiketa, tako da ta pitanja još uvijek jesu otvorene. I teško je zamisliti da će se riješiti u bliskoj budućnosti, jer čak se nisu stekli uvjeti da Plenković i Vučić ozbiljno razgovaraju. Katarina Brečić, N1. S nama i dalje bivša ministrica vanjskih poslova Vesna Pusić. Gospođo Pusić, kako vi gledate na ovaj jučerašnji susret? Za razliku od svih vaših sugovornika koje ste sada prikazali, ja mislim da je to dobro bilo. Ja mislim da je dobro da hrvatski premijer razgovara sa srbijanskom premijerkom. Ja mislim da se ne mirite i ne rješavate probleme sa prijateljima, nego sa ljudima s kojima ste prilično udaljeni. Sa prijateljima je lako i sa onima s kojima nemate probleme je lako. Ali zahtijeva napor politički i diplomatski da poboljšate odnose sa onim zemljama s kojima nemate dobre odnose. Dakle, ako se radi o susjednim zemljama, to je po mom mišljenju posebno važno. Dakle, teme koje
po onome što se dalo vidjeti, koje su tu bile na dnevnom redu, osim neposrednog povoda, a to je otvaranje Hrvatskog doma ili, kao što je premijer Plenković rekao, Hrvatske kuće Subotici koju je financirala Republika Hrvatska. Tri su bile teme na dnevnom redu. Jedno su, ponovno da parafraziram, rezidualna pitanja iz vremena agresije na Hrvatsku. Drugo su bila ekonomska pitanja i treće je pitanje regionalne stabilnosti i puta Srbije i država Zapadnog Balkana općenito prema Evropskoj uniji i unutar toga i pitanje destabilizacije Kosova koje je u ovom trenutku na dnevnom redu ili u tijeku, da tako kažem. Dakle, mislim da je važno razgovarati i o nekim drugim pitanjima, osim onih koje su problemi koje treba rješavati. Recimo, moje mišljenje uvijek bilo da pitanje nestalih, kad se diže na javnu pozornicu, onda služi isključivo za domaću publiku, dakle svako svoju, i da to se nikad neće riješiti na taj način da se o tome raspravlja na javnoj pozornici. To je tema koju, ako se želi riješiti, trebaju rješavati bilateralno od strane stručnjaka i sa političkom podrškom, ali ne na javnoj pozornici. Na javnoj pozornici samo objaviti rezultate kad ih bude. Čim se to stavlja na taj način u javnost, znači ništa se oko toga neće dogoditi. Međutim, mislim da je važno da su pokrenuta i druga pitanja koja su aktualna i koja su važna između Hrvatske i Srbije, i ako hoćete normalizaciju odnosa pa i doprinos stabilnosti, onda o njima treba razgovarati. I svakako, po mom mišljenju, je to pozitivan korak. Da li je to potrebno Vučiću? Pa po mom mišljenju da, potrebno mu je, ali i ja sam očekivala da će na neki način oni to izvesti tako da će se na kraju Plenković ipak sastati s Vučićem. Međutim, do toga nije došlo, tako da ne vidim kako on to može jako efikasno iskoristiti u svoju korist, ili da se prikaže kao neko ko je mirotvorac u trenutku kad aktivno destabilizira Kosovo i stalno proizvodi konflikt na Kosovu, ima problem i sa, čini se, otetim policajcima kosovskim koji su u srpskom pritvoru. Dakle, puno problema na tom planu. Ne znam da li je to bila odluka naše vlade, odnosno premijera Plenkovića, da se taj susret sada izbjegne upravo zbog ovih razloga ili ne, to možemo samo nagađati. Ali u svakom slučaju, moje mišljenje da možete se s nekim slagati ili ne slagati politički, ali ovaj pristup da sve što radi netko ko nije iz vaše stranke ili iz vaše političke opcije je a priori loše, a sve što radi neko ko je iz vaše političke opcije a priori dobro, je zamorna i kontraproduktivna. Dakle, ovo je nešto što, po mom mišljenju, i za regiju i za Hrvatsku je pozitivan korak. Možda u ovom trenutku isključivo na simboličkoj razini, ali kao što znamo iz vlastitog iskustva, simbolička razina može biti prilično značajna. Da, samo još kratko vezano za tu temu. Kaže gospođa Brnabić jučer za RTL da vezano za dokumentaciju za nestale, sve što je Hrvatska tražila je i dobila. Kako ocjenjujete tu izjavu? Pa mislim da ima dosta i onoga što je Hrvatska tražila i onoga što je Srbija tražila vezano za sudbinu Srba u Hrvatskoj. Nije još isporučeno niti dobiveno. Tu ima još posla,
Ali kao što sam rekla, na tu temu javne izjave su uvijek predstava za vlastitu publiku. A stvarna rješenja se mogu naći samo, tihom diplomacijom, odnosno bilateralnim ozbiljnim radom na toj temi. I ako je ovaj posjet doprinio tome da se nešto od toga razriješi, ali ponavljam, ne na javnoj sceni, to će biti svakako dobro. Ja moram se sjetiti svog vremena, recimo točan podatak o žrtvama iz Sotina smo dobili tada je sadašnji predsjednik Vučić bio potpredsjednik vlade i bio je u Zagrebu, mi smo o tome razgovarali i faktički smo, to je jedna od rijetkih situacija u kojoj smo dobili točne podatke gdje smo onda i našli posmrtne ostatke tih ljudi koji su stradali. Dakle, daleko od medija. Vezano za samu situaciju u Srbiji, kolege su jutros najavile da prate jasno još jedan u nizu prosvjeda koji će se tamo održati danas. To više nije prosvjed koji se tiče glavnog grada. Proširili su se i na druge gradove u Srbiji. Kako komentirate tu situaciju? Srbija protiv nasilja. Da, to su vrlo značajni po mom mišljenju. Prosvjedi pokazuju da Srbija, od koje na neki način smo svi digli ruke u smislu demokratskog i proevropskog potencijala, da ta Srbija sa prodemokratskim i proevropskim potencijalom postoji, da je vrlo uporna. To smatram svakako simbolom pozitivnim što se društva u Srbiji tiče. Pitanje je na koji način će se na političkoj ravni, dakle u smislu nekog leadershipa, taj proevropski osjećaj i demokratski potencijal kako će se artikulirati. Ono što za sada vidimo je da je tu postoji velika upornost građana koji sudjeluju i sve više ih sudjeluje u toj vrsti mirnih demonstracija, da su apsolutno u stanju do sada bili odoliti svim provokacijama i pokušajima da se izazove nasilje. Ali ne vidimo još profilirano vodstvo. Dakle, neko ko bi mogao predstavljati tu vrstu političkog stava. Jer, nažalost, opozicija u Srbiji nije vrlo često, zapravo je još radikalnija u svom ekstremnom nacionalizmu od samog predsjednika Vučića. Tako da, za sada ta vrsta političkog stava koju predstavljaju te zaista masovne demonstracije po Srbiji još nema svog političkog predstavnika, da tako kažem, odnosno jasnu ideju vodstva i zagovornika koji bi se na toj temi i na takvom programu mogao, recimo, kandidirati na izborima ili pojaviti se na izborima kao politička snaga. Da. Gospođo Pusić, vama hvala na ovoj analizi i vezano za događaje u Rusiji i vezano za odnose Hrvatske i Srbije. Hvala na gostovanju. Hvala vama.